Bok ljudi, ja sam Davor i vi gledate Džumbus. U današnjem videu odlučio sam vam pričati o svojim sjećanjima i o nekakvim cool stvarima koje su mi se dogodile u životu, šta sam sve prošao, gdje sam bio, koja su moja onako najbolja sjećanja i danas sam odlučio podijeliti s vama. Prvo sjećanje od kad sam bio klinac mi je sjećanje na moj treći ili četvrti rođendan, kad sam sjedio, ovako imali smo u stanu tu kao, kao veliki kamin ovako izgledalo, kao grijalica, ne znam kako bi se to nazvalo, s obzirom da nismo imali, to jest imali smo one radijatore, ali je to bilo na toplanu i kako u centru grada su svi tako imali, smo imali mi isto tu jednu kao peć i kamin i sve onako full lijepo. I sjećam se da je bio moj rođendan, svi su ovako sjedili za velikim stolom i ja sam pjevao Zeku i Potočića, sjedio sam tu gore, pored mene sjedio deda, tu su bili moji rođaci, uglavnom baš se bilo puno, to je bilo ovako moje prvo sjećanje. I nažalost nemam fotku sad jer su mi sve fotke negdje u nekom albumu koje zatrpam daleko, daleko ispod da vam pokažem. Jer sam nosio crvenu majicu, imao sam ovako šiženu kosu, jako čudno, baš sam bio ono, imao sam skoro bijelu kosu kao klinac, jer ono mislim poluše. I da, mislim to mi je onako prvo sjećanje koje se sjećam onako kad se baš bacam unazad, što mi je bilo onako cool. Zatim imam sjećanje na vrtić, da smo u vrtiću imali ovako ogromne, ogromne kao, da mislim sve možete vidjeti. Imali smo ogromne, od ogromnih kocaka spužvi, smo imali napravljenu kao kuću, ovako veliki dvor u kojoj se možeš penjati, pa možeš to micat, pa bancat. I to je bilo unutar nekakve žičane ograde, ograđene unutar te velike dvorane u vrtiću. A dvorana u vrtiću je bila velika, onako ogromna, znači ne mogu to uopće opisati, baš je bila velika. I tamo smo išli svakih onako, svaka dva dana smo išli u tu igraonicu, tamo se igrali, to je baš dobro tu oko vrtića i to je baš super. Mislim, pozdrav te tamo iz vrtića, ako se sjećate tko sam. Iduće sjećanje baca me na prvo bježanje iz vrtića, ja sam bio jako, jako lud klinac i htio sam bježati iz vrtića doma, uglavnom jedan dan sam doslovno samo se spremio, uzeo sve stvari, krenuo hodat van vrtića, pa dobar dan. Neko na koji je ovo pod iste penice. da, uglavnom, sjećanje me baca baš daleko, daleko kad sam bio još u vrtiću i pokušao sam bježati iz vrtića, to je bilo tamo negdje, ja mislim, zadnja godina vrtića. Dosta sam uzeo sve stvari, izlazio van iz vrtića i teta me onako došao onako, šta radite? Ja sam onako, idem doma, jer sam živio dosta blizu. Ja sam bilo onako, ne možeš ti iš doma, mislim, koji ti je Isus Krist. I onda je moja mama došla po mene, mislim, ja sam baš sam bio onako lud krenac, ono, vragolasti denic. Dobro, ne denic. I neću sjećati, vraćam me na prvi osnovne, gdje sam bio stvarno pain in the ass i danas mi je jako žao, ispričavam se svim prijateljima, prijateljicama i profesorima što sam bio, stvarno sam bio onako picajzla malo. I uglavnom, fora je bilo u tome što sam se stalno svađao, tuko, radio nekakve probleme s profesorima. Mislim, to je sve u konačnici prestalo, ali tad kad se to dešavalo, ja sam baš bio, ne znam uopće šta mi je bilo. Fakat ne znam, ja sad kad razmišljam o tome ne znam uopće šta mi je to trebalo. Čak sam onak jednoj profesorici bio strgao antenu s auta zato što sam bio glup i ona mi rekao, a vi ne antenu, tš. I onda što mu i morali platiti u konačnici, da. Iduća sjećanja sad su povezana s osnovnom školom i većina tih sjećanja su onako više manje cool, ali ja ću vam prešli nekim drugim stvarima koji su dešavale van škole. Imam sjećanje onako prvo putovanje sa svojima, na razno razna ljetovanja. Imam sjećanje na ljeto gdje sam bio u Luna Parku sa friendovima koje sam upoznao na Pagu u Gajicu. I Stipe i ne mogu se sjeći kako se zvala ova cura, ali uglavnom sjećam se Stipe. I onako stvarno bili smo ludi klinci. Tu jednu neću smo išli u Luna Park, ja nisam znala da moja mama dolazi, kako smo išli na taj nekakav vlak smrti. Na kojem kao imaš foru da to je full brzo ide. I ti se moraš ustati i moraš zakucati koš, to je kao loptu u koš, i onda ti se ubrza vožnja sve više i više. I naravno niko se nije usudio ustati, ono Stipa i ja se išli ustati, da nekad sam se ja ustao, čuo sam, skužio sam i čuo da je moja mama tamo, kako ona rekao, onda sve full prepadno ću ja ispast. Onda sam onak malo kao, ajde neću više mama, oprosti. I idući dan smo se Stipa i ja vratili bez da smo rekli našim roditeljima, i tu se dogodila najsmješnija priča ikad jer su oni bili u Luna Parku u to vrijeme, a mi nismo znali, onda smo se popeli onako na vlak smrti i samo smo ih vidjeli dole i bilo ono fuck. Ali da, mislim, imam puno lijepih sjećanja sa ljetovanja i škole, sa putovanja, onako. Imam čak i lijepo sjećanje na Beograd 2015. kad sam prvi put išao u Beograd, onako upoznao sa youtubere, pa Balkan Tube Fest,
razno razne, mislim, sve ovo što je sad došlo nakon YouTube-a, nakon što sam započeo sve ovo, je stvarno jedno nezaboravno iskustvo, imam toliko sjećanja koja sam ovako, puno toga nisam zabilježio jer sam uživao u trenutku, ali ona koja sam zabilježio, dan danas imam kao fotke i mogu ih onako zalijepiti na zidi za sebe i negdje u nekakve albume. I fakat je onako cool jer moram priznat da nikad nisam bio tip koji će onako idemo se fotkat, idemo sad okačiti ovu sliku negdje, ne onako ako ćemo se fotkat, fotkat ćemo se za mene, da ja imam tu sliku, da ako jednog dana onako čak i zaboravim kad je to bilo, makar sumnju da ću zaboraviti, ali ako krenem zaboraviti da imam te slike kao sjećanje na lijepe uspomene. I s obzirom da se trenutno nalazi u jednom stadionu kad mi stvarno trebaju fotke i kad bi stvarno volio nešto negdje zalijepiti, upartnerio sam se sa HP-om kako bih dobio ovaj cool printer koji možete vidjeti za mene. To je HP DeskJet Ink Advance 3785, ja mislim da je to taj broj. Uglavnom, all in one najmanji pisač koji ima onako sve to printerske na kopirku. I stvar kod njega koju ja obožavam je to što se možete povezati sa svojim telefonom. Znači, imam svoj fon, skložim slike i sprintam ih. A najbolja fora kod njega danas, koju ja najviše koristim, je ovaj social media snapshot papir. Uglavnom, isto ako imate aplikaciju koju skinete i možete sa svojih društvenih mreža objavljivati fotke, doslovno spojite se sa Instagramom, sa Facebookom, možete čak i iz vaše kamere i isprintate cool sjećanja, kao što možete vidjeti kako sam ja to napravio. I to je bilo sve od ovog videa. Ako vam se sviđa ovaj video, nabacite veliki like. Također, ako biste htjeli čuti još kakve priče iz moga života, lajkite ovaj video. Ostavite mi u komentarima neko vaše sjećanje, nešto da vam se dogodilo u životu, što ste pamtili, što ste pričali svojim klincima, jer bih stvarno volio čuti vaš, tako da ću sigurno čitati komentare. I pripratite se na Jumbus i na moj kanal koji možete naći dobro u opisu. I to bi bilo to. Hvala na gledanju. Pusa! Bok!